vrijednosti Domovinskog rata, na kojima moraju zauvijek počivati i oružane snage Republike Hrvatske. U prve redove promiču se samo najbolji, najhrabriji i domovini najdaniji. Kad je tako, budućnost je naše države osigurana, a uspjeh u skladavanju svih budućih izazova siguran. Zajednički gradimo takav sustav i takvu budućnost naših oružanih snaga i naše države. Gospodo generali i admirali, posebno od vas očekujem nepokolebljivu odanost takvim načelima. Potičite i nagrađujete izvrsnost vaših vojnika, dočasnika i časnika kao jedini kriterij napredovanja i uspjeha u vojnoj karijeri. Generale Jurković i admirale Hranj, čestitam vam na danas dodijeljenim promaknućima u viši čin. A i vama, gospodine ministre, čestitam na ulazak u kuću slavnih vaše alma mater u SAD. Promaknuća, gospodo generali i admirali, nisu vam dodijeljena zato što vam pripadaju po godinama službe u istom činu, nego kao priznanje za dosadašnji rad i ulog u budućnost ne samo vaših karijera, već i postrojbama kojima zapovjedate ili ćete zapovjedati. Hrvatska vojska sa svojim narodom je očita, jasna i snažna poruka domoljublja i nacionalnog jedinstva. A jedan krasan primjer nagrade za sve vas je upravo priznanje koje je naš ministar obrane i potpredsjednik vlade, Dragan Krstičević, dobio protokola tjedna, ušavši u kuću slavnih ratne škole u Sjedinjenim Američkim Državama. Mislim da je to postignuće nagrada cijeloj Hrvatskoj vojsci, Hrvatskoj vladi i cijeloj državi. Damire, čestitam i tebi i danas svim nagrađenim hrvatskim vojnicima i želim još jednom ponoviti snažnu potporu hrvatske vlade daljnjem razvoju naših obrambenih sposobnosti i naših oružanih snaga. Čestitam vam na svim postignućima. Sjetim suza krene, sa vidiš u spomene, svaki stop.